Područni ured civilne zaštite Rijeka održao je vježbu evakuacije ustanove za zdravstvenu njegu i rehabilitaciju u centru grada. U jednom trenutku oglašava se alarm, naziva se centar 112, on podiže službe, službe dolaze na teren, kreće se u evakuaciju i onda ide trijaža, neke moraju biti povređene, tako da se i to riješi. A u konačnici treba ih staviti u neki šator ako je loše vrijeme, kao što je nešto danas, da ne ostanu ono vani na cesti goli i bosi. Tema vježbe je dakle usklađeno djelovanje snaga sustava civilne zaštite kao odgovor na potres koji se dogodio na području Rijeke. Htjeli smo da svi zajedno vježbaju i da rade i u konačnici da se upoznaju sa prostorom, jer evo u centru grada imamo ustanovu koja evo skrbi i do 30 osoba teško pokretnih ili nepokretnih i u bilo kojem slučaju velike nesreće ili katastrofe njih bi trebalo izmjestiti, a onda je sigurno dobro da se sa ovako skučenim prostorom u centru upoznaju i te službe. Inicijatorica vježbe je i sama ravnateljica ustanove za zdravstvenu njegu i rehabilitaciju. Počeli smo kontaktirati ravnateljstvo civilne zaštite područni ured Rijeka. Nakon prvog kontakta, evo u vrlo kratkom vremenu, organizirali smo ovu vježbu evakuacije naših pacijenata. Izgleda vrlo, vrlo složno, koordinirano, brzo. Dečki i cure su stvarno evo, vrlo, vrlo uvježbani, to se vidi na prvu. U vježbi je sudjelovalo 50 pripadnika operativnih snaga sustava civilne zaštite, javna vatrogasna postrojba grada Rijeke, Gradsko društvo Crvenog križa, Državna intervencijska postrojba civilne zaštite, Zavod za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije i Područni ured civilne zaštite Rijeka. Kad se radi o objektima ove kategorije, znači gdje su starije nepokretne osobe, to su vrlo zahtjevne intervencije. Vatrogasci su imali zadaću prvenstveno stavljanje sigurne zone, odnosno gašenje požara i uklanjanje dodatnih ugroza i nakon toga smo paralelno sa civilnom zaštitom radili na evakuaciji osoba. Nas se očekuje da zbrinemo ljudi koji su evakuirani, znači oni koji su za hitnu pomoć, za njih se sa težim ozljedima, za njih se odmah pobrine hitna, a ovi ostali idu prvo kod nas, pa ovisno o njihovim ozljedima i tako, neki će ostati ležati, sjediti, neki nisu ozlijeđeni uopće, ali su nepokretni. Ako im se stanje pogorša, onda ih prebacimo hitno. Hitna je tako imala pune ruke posla. Pa imamo ozljede kralježnice, udarce glavom, većina osoba je nepokretna jer je to iz doma, imamo nekakve ruke slomljene moguće i ostale pacijente koji nemaju nikakve ozljede. I oni naravno koji su se nagutali dima jer isto tako bilo požara. Povod vježbe je Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa koji se diljem svijeta obilježava 13. listopada. Svrha mu je promicanje potrebe smanjenja rizika od katastrofa uključujući i prevenciju.